Svoja su vrata ovog tjedna otvorili i sportsko-rekreacijski centri u Hrvatskoj, a mi na liniji imamo Tomislava Lozića, voditelja klupske teretane i trenera olimpijskog centra Marijan u Splitu. Tomislave, čujemo li se? Pozdrav, čujemo se. Pozdrav, Tomislave, evo za naše gledatelje. Hajde nam malo objasni što je to olimpijski centar Marijan, koliko sportaša aktivno trenira u njemu? Pa olimpijski centar Marijan bi bio najbolje mjesto sa najboljim uvjetima za naše najbolje sportaše. Nalazi se na Gripama, jedna dvorana, jedan centar. Drugi centar je na Ruđera Boškovića 20 na Split 3. U svakom slučaju u klubu smo shvatili da pored tih talentiranih sportaša, da bi ostvarili najveće rezultate u kontinuitetu, moramo imati vrhunske uvjete. Upravo zato taj centar i zato taj pridjev olimpijski. Olimpijski je pridjev tu zato što se sportaši iz ovog centra plasiraju i na olimpijske igre. Nekoliko ih je već izborilo svoju kartu za Tokio. Pa da, tu su Mateja Jelić koja je prva izborila taj plasman, pa je tu još i Toni Kanajt, naš drugi natjecatelj. Pored njih tu su Lovre Brečić kao potencijalni kandidati, Nikita Glasnović koja je recimo u Riju bila ušla u polufinale, dakle na zadnje olimpijske igre. Jel? Pored njega tu su još konkretno i za ove olimpijske igre u kombinacijama Lovre Brečić i Ivan Šapina. Tako da borimo se, klub ostvaruje stvarno najbolje rezultate u kontinuitetu. Ja? Prevelika je pauza od 2 mjeseca za vrhunske sportaše. Kako su izgledali treninzi njihovi u vrijeme karantene? Pa čim smo doznali u kojem smjeru, odnosno čim smo dobili preporuke što se mora dogoditi i koliko ćemo moći trenirati, odnosno nećemo moći trenirati, krenuli smo sa Zoom aplikacijom, jel? I najbolji sportaši su ostali cijelo to vrijeme aktivni, a je dobar dio mladinskog pogona. Kasnije se dogodilo, čim smo kažem, opet imam informacije da možemo nastaviti, da smo se čim prije uključili, da ne gubimo ono stečeno, u kontekstu forme, u kontekstu kondicije. Vi ste također snimili par YouTube videa za sve ljude koji su željni rekreacije. Upravo smo ih mogli vidjeti u našem kadru. Kako ste to organizirali? Tko je sve sudjelovao u tim videima? Pa, ukratko, cilj nam je bio osigurati interakciju sa članovima, jer pored sportaša kojih je velik broj, imamo dobar odaziv rekreativaca, pa bilo bi u redu da tim ljudima ponudimo neki sadržaj koji je primjeren okolnostima. Obzirom da nisu mogli vježbati u našim centrima, napravili smo tako jedan interaktivni video, odnosno 2 ista. Bili su pripremi još neki, ali eto, otvorili smo, krenili smo s radom. Kondicijski ste trener. Koliko je važno ostati aktivan u vrijeme karantene? I općenito, koliko se važno baviti fizičkom aktivnošću u svakodnevnom životu? Da, pa evo na stranu ova situacija sa epidemijom, dovoljno je jednu činjenicu uzeti obzir. Doduše, pročitao sam, kaže Hrvatska je prva u Europi po oboljenju od dijabetesa, 4. u svijetu. Pridodamo li druge bolesti organa, organskih sustava kao visoki krvni tlak, Uglavnom uzmemo li u obzir i ostalo oboljenja organskih sustava, ateroskleroza, visoki krvni tlak i ostalo, nameće se zaključak da je to problem, treba biti aktivan i neovisno okolnostima, neovisno da li je to sad COVID, da li je to pandemija ili je neki drugi razlog spriječenosti, kući se uvijek može trenirati i ostati aktivan. Pa sljedeći tu poruku, vi i u vašem sklopu olimpijskog centra imate i teretanu u koju mogu dolaziti i rekreativci. Kako sada izgleda rad te teretane? Kako ste organizirali da se poštuju epidemiološke mjere? Da. Pa iskreno nije se tu mnogo promijenilo, jer od početka smo inzistirali na pravilima, koja su uključivala higijenu na prvom mjestu, tako da konkretno s te strane ništa se nije promijenilo. Stožer je više ovako, vam reći, uvjetovao masovnije okupljanje,
Pa tako, recimo, rekreativci i sportaši se moraju u kraće vrijeme zadržavati tu, a kažemo po pitanju higijene i dalje činimo iste stvari, jel? Dezinfekcija prostora, rekvizita korištenih i slično, jel? Je svakodnevna stvar i ono, stvar koja je nastavljena u odnosu na ono što je bilo i prije. Vjerujem da su vrhunski sportaši jedva dočekali da se otvori klub, da se mogu vratiti svojim treninzima. Što je sa rekreativcima? Jesu li oni pohrlili u teretanu ovaj tjedan? Pa ne mogu reći da su pohrlili, ali u svakom slučaju zadovoljni smo odazivom, obzirom da je na neki način ovo sve ljude poremetilo i izbacilo iz neke dnevne rutine. Tako da ne iznenađuje što taj odaziv u prva dva dana nije naročit, ali siguran sam i uvjeren sam da će u doglednim danima, konačno tjednima, taj broj biti znatno veći. Tomislav, olimpijske igre su otkazane kao i sva velika natjecanja. Ima li naznaka kada će se vratiti sport u svojoj punini? Kada će taekwondo, koji se može trenirati u olimpijskom centru, opet imati nekakvo veliko natjecanje u kojem će Hrvati bez sumnje ostvariti žetvu medalja? Pa mislim da ćemo konkretno u taekwondou još pričekati neko vrijeme. Razlog je što je to dosta masovan sport i uključuje na najvećim natjecanjima, na turnirima G1, G2, jednu masovnost, jedan odaziv velikog broja država. Shodno tome, velik broj natjecatelja u istom trenutku se nalazi na jednom mjestu i situacija je slična onoj u tenisu. Kažem, teško da će to još neko vrijeme doći na svoje kako je to nekad bilo, jel? Morat ćemo pričekati. Tim više što je taekwondo kontaktni sport, pa je ta situacija nezgodnija, tako da kažem. Pa meni je nekako logično da je manja mogućnost zaraze u individualnom sportu poput taekwondoa nego li u kolektivnom sportu, a nogomet se već lagano vratio, pa sam pomislio da će se i individualni sportovi vratiti, da će se moći gledati na televiziji, da će ljudi moći uživjeti. Vjerujte, velik broj ljudi na tim natjecanjima, znači to bude po 2-3 tisuće natjecatelja, kažem, iz različitih zemalja i možete zamisliti koji to rizik nosi u odnosu na cijelu situaciju, tako da mislim da ćemo pričekati još neko vrijeme. Sad, koliko će to biti, teško je nešto prognozirati. I evo, zadnje pitanje, kako će se naši olimpijci pripremati za Tokio? Ima li nekakav plan? Dobili smo još godinu dana za pripreme. Pa oni su, kažem, ovo svo vrijeme nešto radili. Ne mogu reći da su to bili razvojni treninzi jer se u ovim okolnostima nije moglo na taj način trenirati. Međutim, bili su angažirani, nisu ležali doma. Jel? Čim budemo imali prve informacije, pripremat ćemo se shodno tome. Jel? A u ovo sad vrijeme, jel? Pošto su popustili malo u kontekstu ovih mjera, oni su se okupili i treniraju punom parom i čekamo informacije. Eto, Tomislave, hvala ti na uključenju u program Laudato televizije. Nadam se da je bilo poticajno i da je ovaj razgovor motivirao ljude da se okrenu sportu, rekreativnom sportu radi zdravlja, ne samo u ovo vrijeme karantene, nego i općenito da se ljudi bave sportom. Sport je zdravlje. Hvala ti, Tomislave. Hvala i tebi, Matej. Pozdrav, ugodan večer.